Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pripremam odlične kremaste Milleram kocke, neodoljivi kolač sa šumskim voćem. Iznimno su fine, pripremaju se jednostavno, a kad se dobro ohlade, uživat ćete u njihovom savršenom okusu. U veliku posudu sipamo 250 g glatkog brašna, 5 g praška za pecivo, prstohvat soli i 60 g šećera u prahu. Zatim ćemo ubaciti 100 g omekšalog maslaca kojeg sam prethodno narezala na kockice i 3 žumanjka koje sam ranije odvojila. Na kraju dodajem i 3 žlice kiselog vrhnja, pa ću umjesiti glatko tijesto. Tijesto treba zamotati u prozirnu foliju i ostaviti u frižideru 45 minuta da odmori. Protvan dimenzija 33 x 19 cm ću namastiti i pobrašniti. Nakon 45 minuta izvadila sam tijesto iz frižidera, pa ću ga prebaciti u protvan i u njemu razvaljati čašom. Razvaljajte ga ravnomjerno sve do rubova. Zatim ćemo napraviti kremu. U posudu ću ubaciti 2 praška za puding od vanilije, kao i 200 g šećera, pa ih kratko izmiješati. Imam pripremljeno pola litre hladnog mlijeka, od kojeg ću odvaditi 20 žlica, pa dobro izmiješati smjesu da nema grudica. Ostatak mlijeka stavljamo kuhati i kad zakipi mičemo ga sa strane. Ulit ću izmiješanu smjesu, promiješati i vratiti na vatru. Kuhamo 2 minute uz stalno miješanje. Zatim mičemo s vatre i dok je još vruće, unutra dodajemo 800 g Millerama. Sve treba dobro sjediniti. Dobivenu kremu sipamo preko tijesta u protvanu pa ćemo je navući do rubova i poravnati. Zatim preko kreme treba rasporediti 400 g još smrznutog šumskog voća. Kolač se peče u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 35 minuta. Kad je kolač pečen, ostavit ćemo ga da se ohladi na sobnu temperaturu. Na kraju još treba napraviti preljev. Koristim 2 pakiranja crvenog preljeva za torte, kojeg pripremamo prema uputama na pakiranju. Dodajem i 4 žlice šećera, pa ću sve kratko promiješati. Ulit ću pola litre vode, sve dobro izmiješati te zagrijavati do vrenja.
Kad zavrije mičemo sa strane i čekamo da se preljev počne hladiti, ali ne više od 10 minuta. Topli preljev sipamo na kolač koji je sada sobne temperature. Prije rezanja i posluživanja sve treba ohladiti minimalno 3 sata u frižideru. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i zapratite nas, te ne zaboravite stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte u pisanim verzijama potražite na web stranici receptura.com. Bye!